Sadnica loze, ili takozvani lozni cijep, se u pravilu sadi kompletan u zemlju sve do cijepljenog mjesta, a ako se posadi malo dublje u zemlju, često se zna dogodi da se tu iz pitomog dijela pokrenu žilice koje kasnije napreduju i ometaju razvoj pravog korijena. Osim na ovom dijelu gore iz pitomog dijela, korijenje se zna pojaviti i na prvom koljencu, na prvom nodiju, i dakle kasnije nakon sadnja, nakon nekoliko mjeseci, treba pregledati posađene loze i sve žile, svo korijenje koje se pojavi na cijepljenom mjestu i sve što se pojavi eventualno ispod toga treba odstraniti kako bi glavni korijen bio u kompletnoj funkciji. Prilikom sadnje žilni sistem se prikrati iz praktičnih razloga na duljinu prstiju ruke, dakle evo nekako ovako, tako da je lozu lako posaditi i ona se vrlo brzo iza toga razvija. Žilice o kojima je riječ imaju službeni naziv brandusi i njih treba uvijek skidati, a osobito u prvoj i drugoj godini. A ja evo nisam uspio, već sam u drugoj godini i počinje druga vegetacija. Pa sve gornje žilice moram odstraniti kako bi ostavio prostor pravome korijenu. Dobro razvijen osnovni korijen lozu čini otporniju na nedaće okoline, osobito suše, jer je vlaga izdašnija u dubljim slojevima zemlje.